Uspešan start, šest trkača, evo to su nam Koležnik, Ružić, Rosandić, Luka Marilico, Kasnec i Burić, Poljane, Maribor, Agram, Dinamo, Velika Gorica i Karlovac. Ovdje u utrci je Mateo Ružić, vidite ga već ovdje u stazi 3, brončan je bio ove godine na seniorskom prvenstvu, ali on drži onaj hrvatski rekord. 32-78, pozdravite Ružića, ovdje Rosandić drugi drugo mjesto, ali Ružić ide uvjerljivo, da vidimo koliko može Mateo Ružić, evo ga, pobjeda na 34-43. Rosandić drugi, Vuco treći, član kluba Artesi Masnec četvrti, tako dalje, vidjet će.